Plaža Lučice pripada gradskim plažama Petrovca i jedna je od najljepših plaža Crnogorskog primorja. U pitanju je pješčana plaža koja ima više tipova i veličina zrna pijeska, pa zadovoljava različite ukuse. Ima oblik malog zaliva i dužine 220 metara. Ulaz u vodu je pješčan, a dubina se postepeno povećava, pa i slabiji plivači mogu da se osjećaju prijatno u Lučicama. Plaža Lučice je jedan od bisera ne samo Budvanske rivijere, nego i cijele obale Crne Gore. U slobodan prostor za sunčanje i odmor spada i borova šuma koja pruža debelu hladovinu, naročito pogodnu za boravak djece i ljudi sa osjetljivom kožom. Trenutno se nalazimo na jednoj od omiljenih plaža za odmor i rekreaciju u Petrovcu, a saznaćemo od posjetioca zašto baš vole ovu plažu i zašto se baš za nju odlučuju. Prvi put sam ovdje. I kako vam se dopada? Odlično je. A da li ste iz Crne Gore? Nisam, iz Srbije. A koliko često dolazite u Crnu Goru? Svake godine na letovanje. A gdje najčešće ljetujete? Budvi. Koliko često posjećujete ovu plažu? Pa u posljednjih 10 dana 3 puta. A kako vam se dopada? Super, malo gužva, ali dobro. A odakle ste? Iz Inđije, Srbije. A koliko često dolazite u Crnu Goru? Pa bio sam pre mjesec dana. I kako vam se dopada Crna Gora? Okej. Koliko često dolazite na ovu plažu? Pa trenutno svaki dan sad. A da li ste iz Crne Gore? Nisam. Iz Beograda sam. A zašto baš ovu plažu birate? Pa zato što je dobro, lepo. Da li je možda pogodna i za djecu? Jeste. Mi dolazimo jednom godišnje i kad god smo ovdje u Petrovcu dolazimo u toku letovanja 3 do 4 puta. A kako vam se dopada ova plaža? Lepo je i mnogo je lepša nego pre par godina kako je bilo. Sad je mnogo lepše. A da li vam se dopada Crna Gora generalno? Da, mi svaki godine letujemo u Crnoj Gori i baš ovdje u Petrovcu. Na ovu plažu sam možda 4. put. Ali zato što ja volim da obiđem sve, znači ja nisam nikad na jednom mjestu, zato što mi je svugdje lepo ovdje u Crnoj Gori, brate, i prezadovoljna sam stanje. A koliko često dolazite u Crnu Goru? Svake godine, nekad i 2 puta. A kako vam se dopada baš ova plaža? Ova plaža je fantazija, čista voda, za djecu super, onako uređeno, ne znam šta još da kažem, sve okej. Da li je možda dosta drugačija od drugih na kojima ste bili? Pa ima svoje draži, da. Pa ovdje sam sad prvi put, znači stvarno oduševljen sam plažom, znači ovo cijelo pogled je ovo sve, ovo, znači baš ekstra, znači majke. Dosta sam bio Sutomore, Budva i to, ovdje prvi put sad dolazim, znači i neću menjati. Znači. A šta to možda ova plaža ima što druge nemaju? Pa prvenstveno sam porodično sa djecom i to i ovaj tobogan i ovo sve, mislim, njima je prvenstveno to baš zanimljivo, a što se tiče mene lično, ova borova šuma, ekstra. Hladovina i to je to.